treba riješiti ovu jednadžbu. To je zadatak koji spada u stvari u kvadratne jednadžbe, drugi razred srednje škole. Može biti zadatak za maturu, a može se zadavati u prvom razredu srednje škole, onda se rješava malo drugačijim načinom od ovog kojeg ćemo sad pokazati. Znači imamo 3x minus 2 kroz 2x plus 5 je 4x minus 6 kroz x plus 15. E sad, šta ćemo prvo raditi? Prvo ćemo postaviti uvjet. Nazivnici ne smiju biti jednaki nuli, pa pišemo 2x plus 5 mora biti različito od nule i x plus 15 mora biti različito od nule. Pa rješavamo, 2x mora biti različito od minus 5, podijelimo s 2, x mora biti različito od minus 5 polovina i x mora biti različito od minus 15. Dakle, ako nam ispadne x je minus 5 polovina ili x je minus 15, to ne bi bilo rješenje. Šta radimo dalje? Sada cijelu jednadžbu pomnožimo sa 2x plus 5 i sa x plus 15. Idemo sad malo dužim putem, znači pišemo 3x minus 2 puta 2x plus 5 puta x plus 15 kroz 2x plus 5. Sad kratimo ovo i ovo, ono što nam je isto u brojniku i nazivniku. 4x minus 6 puta 2x plus 5 puta x plus 15 kroz x plus 15. E sada opet kratimo zajednički faktor u brojniku i nazivniku. I ostalo nam je 3x minus 2 puta x plus 15 je jednako 4x minus 6 puta 2x plus 5. Primijetimo da smo ovo mogli i odmah napisati. Dakle, kad množimo sa ovim, možemo odmah ovo u glavi napraviti, ali ja sam to napravio da vidimo točno korak po korak kako to ide. 3x puta x je 3x na kvadrat, 3x puta 15 je plus 45x, minus 2 puta x je minus 2x, minus 2 puta plus 15 je minus 30, jednako je. 4x puta 2x je 8x na kvadrat, plus 4x puta 5 je 20x, minus 6 puta 2 je minus 12x, minus 6 puta 5 je minus 30. E sad, sve prebacujemo lijevo, pišemo 3x na kvadrat, minus 8x na kvadrat, plus 45x, minus 2x, minus 20x, plus 12x minus 30 plus 30 jednako je 0. Primijetimo, kad mijenjamo stranu, mijenjamo predznak. To bi trebali znati. 3x na kvadrat minus 8x na kvadrat je minus 5x na kvadrat. 45 minus 2 je 43, minus 20 je minus je 23 i plus 12 je plus 35x. I imamo minus 30 plus 30, to je 0, dakle ne pišemo ništa, jednako je 0. I šta imamo sad? Imamo zajednički faktor 5, pa cijelu jednadžbu možemo podijeliti sa minus 5, podijeljeno sa minus 5 i dobit ćemo x na kvadrat minus 7x jednako je 0, zajednički faktor je x, pišemo x puta x minus 7, jednako je 0, pa nam je prvo rješenje x je 0 i drugo rješenje nam je x minus 7 je 0, pa je x je 2, to nam je drugo rješenje, ovo nam je prvo rješenje. I to bi bilo to. Naravno, ovo možemo riješiti po one varijanti, po formuli za rješavanje kvadratne jednadžbe. Odredimo a je 1, b je minus 7, c je 0 i pišemo x je 1, 2 je minus b plus minus korijen b na kvadrat, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ovdje nije bilo specificirano na koji način treba riješiti ovu kvadratnu jednadžbu, pa je dozvoljeno na sve moguće načine, samo mora biti točno. Ovo je točno rješenje, znači još jednom ponavljamo, x1 je 0 i x2 je 7. To su dva rješenja ove kvadratne jednadžbe. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici i u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka.